Vrata svog doma otvorila nam je obitelj Kolovrat. Prostrani stan na zagrebačkom Črnomercu uredili su sami, a koja im je bila ideja vodilja i kako su je realizirali, pogledajte u nastavku. Stan smo kupili dok je još zgrada bila u izgradnji. Stan ima 101 kvadrat i 52 kvadrata terase. Kada smo ga kupili nismo točno znali kako će svaki detalj u njemu izgledati, no međutim imali smo nekakve smjernice kako smo željeli da izgleda. Što se tiče uređenja, odlučili smo se na spoj modernog sa elementima stilskog namještaja, zato jer smo smatrali da to daje jednu toplinu ambijentu. I cilj nam je bio da napravimo jedan prostor u kojem ćemo se i mi ugodno osjećati, a dakako i naši prijatelji koji nas posjećuju. U lijevom dijelu stana smještene su spavaće i sanitarne prostorije, dok je desni dio namijenjen dnevnim aktivnostima, a prostor je takav da je u njemu komunikacija u potpunosti otvorena. U ulaznom prostoru sa desne strane napravili smo ormar koji je ujedno i pregrada koja zatvara prostor bojlera i svih ostalih tehničkih elemenata u stanu i također sadrži prostor u kojem se nalaze garderoba. Sa desne strane posebno smo ponosni na lampu koju sačinjavaju 5 sjenila na kojima su zapravo naše tapete koje se nalaze unutar stana. Te iste tapete kasnije se provlače kao obloga zida u hodniku garderobi te dnevnoj, spavaćoj i radnoj sobi. Prilikom uređenja stana najveći izazov nam je svakako predstavljala spavaća soba, s obzirom da se radi o relativno malom i izduženom prostoru u kojem smo htjeli dobiti dovoljno prostora za svu potrebnu garderobu. Stoga smo u tome napravili određeni presedan u uređenju interijera. Napravili smo da se pri ulasku u spavaću sobu ulazi kroz garderobu, da se dobijemo jedan veliki walk-in closet kroz koji će se ići u spavaći prostor. Zidovi presvučeni tamnom tapetom i najnužniji komadi namještaja u kombinaciji sa staklenim lusterima spavaću sobu čine ugodnim intimnim prostorom. Prelaz iz spavaćeg dijela u garderobni prostor ogradili smo sa jednom staklenom stijenom koju smo obložili ogledalom kako bi vizualno povećali sam spavaći dio, a ujedno da bi u prostoru garderobe prilikom spremanja mogli pružiti mir onima koji se još uvijek odmaraju. Dnevni dio sasvim je druga priča. Kuhinja je vrlo jednostavna, izrađena je od bijelog medija pana, čistih i jasnih linija. Jedino što je razigrava je obloga zidova koju sačinjavaju keramičke pločice koje mijenjaju svoj motiv ovisno o kutu gledanja. Otvoreni šank s pogledom na blagovaonicu prati bijele tonove ostatka stana, te se prvi put pojavljuje i jedna žarka boja. Sam namještaj unutar stana izrađen je po mjeri, kao i ovi blagovaonski stolci u koje sam se ja zaljubila kada sam prvi put ušla u gradsku kavanu i iskreno malo smo ukrali taj dizajn, no međutim u odnosu na gradsku kavanu kod nas u stanu su one u bijeloj boji sa rozi materijalom. Radnu sobu smjestili smo biblioteku, pomoćni ležaj i ugradbeni ormar, te smo cijeli prostor razigrali sa tapetom.
Najdraža prostorija u stanu mi je na kraju uređenja postala radna soba iz razloga što primarno kada smo kupili stan mislili smo da će se raditi o prostoriji koja nema prozora i koja će zapravo upitno izgledati na kraju, no međutim ispala je jedna vrlo udobna mala soba u kojoj se može čovjek sakriti i odmoriti od svakodnevnih briga i problema.